Tomislav Pendić protekle je 4 godine obnašao dužnost predsjednika općinskog vijeća općine Klakar. Kako sam ističe u dosadašnjem radu kao i cijelom općinskom vodstvu, prioritet mu je bila socijalna i demografska politika, zbog čega su u proteklom mandatu kreirali paket mjera za sve žitelje. Sa nekakvim izmjenama u proračunu, a prvenstveno mislim na jednokratnu novčanu pomoć za prvo, drugo i treće dijete u iznosu 2, 3 i 5 tisuća kuna, sa sufinanciranjem dječjeg vrtića u iznosu od 500 kuna, gdje danas imamo oko 40 korisnika, sa kupnjom školskih udžbenika od 1. do 8. razreda i radnih bilježnica, sa stipendijama u iznosu od 1000 kuna za srednjoškolce. Zaboravljeni nisu bili niti umirovljenici, branitelji, osobe s invaliditetom, za koje je općina osiguravala jednokratne novčane pomoći, uskrsnice, božićnice. Upravo u tom smjeru, ističe kandidat za novog načelnika, planira se nastaviti i dalje. Nastavit će se dalje, navodi, i ulaganja u projekte koji su se u posljednje 4 godine, kaže, uspješno provodili. Tako da danas, nakon 4 godine, možemo reći da nam je dječji vrtić koji se 100% sufinancira u samoj završnoj izgradnji u mjestu Ruščica. Također vidjeli ste da je i umjetna trava, umjetno igralište u Ruščici u završnoj fazi. IPARD put, druga faza u iznosu 6 km je asfaltiran u iznosu 8 miliona kuna. U Gornjoj Bebrini smo izgradili i završili energetsku obnovu doma u Gornjoj Bebrini, kao i novu ogradu oko igrališta nogometnog kluba. Kako bi se ulaganja u infrastrukturu i realizaciju kapitalnih projekata uspješno provodila i u budućnosti, plan je sljedeći. Tim smjerom, sa istim žarom, nastavit ćemo u naredne 4 godine, prilagodit ćemo se novo nastaloj situaciji da što više povlačimo sredstava. Mogućnosti koje nude europski projekt i općina Klakar već je prepoznala, pa će i u novi mandat krenuti s jasnim ciljevima. Velik dio projekata, ističe Pendić, već je spreman. U ovom trenutku kao općina imamo priređene projekte za izgradnju sportske dvorane u Ruščici sa projektnom dokumentacijom i građevinskom dozvolom. Isto tako projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu za izgradnju vatrogasnog doma u Donjoj Bebrini. Također imamo projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu za rekonstrukciju i izgradnju šumskih puteva na području općine Klakar u iznosu od 5 km. Podršku kandidatu dao je i župan Danijel Marušić, te naglasio kako je riječ o čovjeku koji je jako dobro upoznat s načinom na koji općina funkcionira. Tomislav Pendić je čovjek koji je i predsjednik općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice ovdje u općini Klakar, koji je član županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Dobio je jednoglasnu podršku općinskog vijeća i ja vjerujem da će svi birači općine Klakar prepoznati upravo njega kao novog načelnika općine Klakar i da ćemo naravno jako dobro surađivati i unapređivati ovu općinu. Važna stavka izbornog programa i obećanje svim žiteljima ove općine, kako je naveo Pendić, je da će se u sva naselja jednako ulagati. Ima viziju za razvoj cijele ove općine, kako je sam rekao, po svim naseljima koji u stvari i ovu općinu sačinjavaju. Što znači ravnomjerno razvoj i Donje Bebrine i Klakara kao središta i Gornje Bebrine i Ruščice. Općinski odbor HDZ-a njegovu kandidaturu jednoglasno je podržao, a povjerenje sada traži i od svih žitelja čije je interese i protekle 4 godine, navodi, zastupao na čelu općinskog vijeća.